Pa da, igra se za realni, za prvo mjesto, mi možemo s pobjedom njih preskočiti i biti prvi, oni se spustili na mjesto ispod, mislim da nam je to neki cilj, jer već sam ponovio i sad na radiju prije, Skver ove godine doma treba svakoga teži dobiti i želi dobiti, ja vjerujem da će veliki broj utakmica tako se i biti, nadam se da se neće dogoditi nešto danas da do toga ne dođe, mislim da doma stvarno uz naše navijače imamo još neki motiv više što se kaže. I stvarno vjerujem u ekipu, mislim da su spremni, da su se dobro pripremili i vjerujem u večeras da ćemo slaviti prvo mjesto. Prvo, mislim, sigurno njima nije lako, igrali su u 4 dana tri europske utakmice, sigurno to ostavlja traga, ali dobro, imamo i mi nekih možda sitnih kroz tjedan ozljedica, na kraju se to sve što se kaže izlevela i dovede do neke situacije da na kraju ko bude bolji na terenu će pobijediti, ja vjerujem da ćemo to biti mi. I mislim da smo mi stvarno dobro pripremljeni, ne bojimo se nikoga, pogotovo kući, i nadamo se da bodovi ostaju kod nas. Sigurno da je lakše igrati kad te gura cijela dvorana. Evo, ovom prilikom ih pozivam u što većem broju. Nadam se da će biti puna dvorana i da će nas nositi do pobjede.